godine ondje mogli čuti mnogi svjetski jezici. Crkvu Svetog Jakova u Međugorju cijeli dan punili su hodočasnici. Orile su se duhovne pjesme i slušale mise na hrvatskom i drugim stranim jezicima. Tako je već 3 desetljeća, pa i danas na blagdan Velike Gospe, kad se mnogi hodočasnici običavaju ispovijedati. Ovdje je prekrasno, lijepo, jedan duševni mir koji se ne mora opisati riječima. Doživjela sam jednostavno mir u duši, doživjela sam ozdravljenja koja sam vidjela. Talijani i Poljaci najbrojniji su stranci u Međugorju. To je jedino mjesto u svijetu gdje se čovjek tako, kako se kaže, je drugačije. Molimo isto za Poljsku našu Poljsku, za obitelj, jer u svijetu dešava se lošo. Drugi put sam u Međugorju. Nadahnut sam molitvom, pogotovo na brdu Križevcu. Prvi put sam bio 98. i doći ću opet. Zadivljena sam molitvom jer svi mole kao jedan. Oduševljena sam mirom i skladom. Opet ću doći. Međugorje tako ne ostavlja nikoga ravnodušnim. U molitvi pokraj Gospina kipa ljudi pronalaze utjehu te nadu i vjeru u bolji svijet od onog koji ih svakodnevno okružuje.